Profesor Ivan Đikić jedan je od najuspješnijih hrvatskih znanstvenika. Direktor je Instituta za biokemiju na Sveučilištu Goethe i direktor Centra izvrsnosti u Frankfurtu. Za svoj rad dobio je niz europskih i svjetskih priznanja, no nedovoljno da bi postao dopisni član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Na sjednici razreda za medicinske znanosti nije prošao prijedlog akademika Rudolfa da Đikić postane član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Zbog toga smo danas u studiju pozvali akademika Vlatka Silobrčića. Ja vas pozdravljam, dobrodošli u Hrvatsku uživo, a telefonom nam se negdje vjerojatno iz Manjca, gdje danas ima predavanje, javlja doktor profesor Ivan Đikić. Gospodine Đikić, čujemo li se? Čujemo se, dobar dan vama i slušateljima. Hvala vam na javljanju. Čuli ste ovaj moj kratki uvod. Niste primljeni u Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti. U našim novinama ta je vijest ocijenjena kao skandal. Kako je vi komentirate i kako ste primili tu odbijenicu? Na jedan način sam iznenađen upravo radi činjenice da su me članovi akademije pozvali i nominirali i na neki način sam osjećao da je to njihova inicijativa s kojoj sam pristao, tako da mi je veliko iznenađenje bilo da su oni sami nešto što su napravili prije mjesec dana sada anulirali. Tako da osjećam iznenađenje, ne razočarenje. Malo sam žalostan da kvalitetni članovi HAZU-a kao što je profesor Silobrčić i profesor Rudolf, da su ti ljudi stvarno željeli nešto napraviti za akademiju, ali na jedan ili drugi način to nije uspjelo. Evo s nama je gospodin Silobrčić, profesor Silobrčić, evo svjetski poznati znanstvenik, profesor Đikić nije dovoljno dobar da postane vaš kolega. Zašto? Prvo, dobar dan vama i svima koji nas gledaju. Pa ja ne bih rekao da on nije dovoljno dobar. Akademija, odnosno razred za medicinske znanosti, je po meni napravio pogrešku što ga nije izabrao, a razlozi meni uopće ne samo da mi nisu poznati, nego se ne mogu ni domisliti razlogu zbog kojeg takav jedan ugledan čovjek koji je osim toga moralna vertikala, to isto moram naglasiti, nije uspio dobiti dovoljan broj glasova. Profesore Đikiću, evo upravo je akademik Silobrčić rekao kako ste moralna vertikala. Mi smo kroz našu emisiju nekoliko puta, osim vašeg znanstvenog rada, pratili i vaš humanitarni rad, rad u udrugama u Hrvatskoj. Dakle, to bi trebao biti još jedan plus. Što bi za vašu karijeru značilo članstvo u akademiji? U sadašnjoj mojoj karijeri članstvo u akademiji je jedna obaveza koja mi oduzima vrijeme za moj kvalitetni, konstruktivan i znanstveni rad. Međutim, upravo radi svoje želje da pomognem Hrvatskoj, i to radim već dugih 10 godina volonterski, pristao sam na nominaciju da postanem dopisni član, jer sam želio uistinu pomoći HAZU da se otvori malo, da se promovira znanost za društvo, a i da na jedan ili drugi način zajednički HAZU sa znanstvenicima pokušaju i preko škola i preko tribina, preko predavanja napraviti nešto što je obaveza HAZU, a to je edukacija javnosti o znanstvenim temama. Spomenuli ste nominaciju. Naime, prije mjesec dana kada je profesor Đikić nominiran, on je dobio 12 glasova. Tako je i nominiran. U srijedu u 2 kruga samo 7. Što se dogodilo? Naime, je li zapravo profesor Đikić kolateralna žrtva nekih unutar akademijinih borbi, sukoba? Jednostavno nije jasno gdje je izgubio tih 5 glasova i zašto. Znate, ja dakako ne mogu znati što se dogodilo, ali da se ništa nije promijenilo u njegovom svjetskom ugledu i njegovom moralnom liku, to sam potpuno siguran. Tako da ovo je dopušteno na bilo koji način spekulirati što se moglo dogoditi. Sigurno nisu razlozi u njegovoj biografiji niti u njegovom moralnom liku. Profesore Đikić, što sad? Hoćete li prihvatiti neku sljedeću kandidaturu? Hoćete li se uvrijediti? Ma
Ne, pa nema nikakve potrebe, čak što više zahvalan sam kolegama iz akademije koji su prepoznali da ipak mlađi ljudi sa određenim znanstvenim opusom trebaju ući u akademiju. Ja sam rekao da nisam razočaran, niti mi se u životu išta promijenilo, čak što više osjećam olakšanje jer imam više vremena i za svoj znanstveni rad, a i za svoju obitelj. A što se tiče Hrvatske, nastavit ću i dalje raditi ono što sam radio već dugi niz godina s mladima, predajem na fakultetu u Splitu i to su moje želje i na neki način me to ispunjava. A ovo što je akademijom, to je jedna mala epizoda koja više govori o problemima unutar akademije nego o meni ili o mom životopisu. Čuli smo profesora Đikića i prije rekao da bi njegov rad u akademiji mu samo oduzeo vremena za njegov znanstveni rad. A što bi mogao akademiji doprinijeti njegovo članstvo da su ga slučajno izabrali? Gledajte, akademija je kao po zakonu vrhunska znanstvena i umjetnička ustanova u Hrvatskoj dužna primati u svoje članstvo vrhunske ljude da bi mogla utjecati na događanja u društvu. I ono što ja akademiji zamjeram već godinama jest da se ona dovoljno ne angažira na društvenim problemima, rješavanju društvenih problema, a da imamo problema ne moram govoriti ni vama niti gledateljima. Zašto se ne angažira? A gledajte, može biti puno razloga. Jedan od razloga je sigurno i taj da taj angažman može biti u nekom političkom smislu opasan. Jer se možete uvijek nekom zamjeriti. Ali to su sve učeni ljudi, pa to bi trebali biti, ti ljudi bi trebali vući ovu zemlju. Gledajte, točno je, ali da biste to radili morate imati građansku hrabrost i ako je nemate, nemate. Dakle, vi zapravo mislite da mnogi vaši kolege nemaju građanske hrabrosti? Točno. Šteta. Čuli ste, profesore Đikić, vi ipak imate građanske hrabrosti, pokazali ste u nekim prijašnjim inicijativama. Kakva bi po vama akademija, Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti trebala biti? Čuli smo da je HAZU uistinu vrhunska institucija, trebalo je biti vodeća institucija u Hrvatskoj koja bi mogla na jedan nezavisan, ali vrlo stručan način dati savjete izvršnoj vlasti, ali dati savjete i građanima koji su nadolezeći problemi, kako rješavati financijsku i ekonomsku krizu, što se događa sa novim izazovima u znanosti kao što je zatopljavanje, kao što su kloniranje novih vrsta ili druge izazovi, tako da bi oni trebali uistinu biti jedna institucija koja je otvorena prema društvu, ali koja je vrlo, vrlo aktivna. Evo, upravo sam se jučer, odnosno danas ujutro vratio iz Jeruzalema, gdje je Izraelska akademija slavila 50 godina svog postojanja. Akademici, umjesto da se bave sami sobom, da se na neki način slave, oni su napravili jedan ozbiljan projekt, a radi se o tome da su prvi puta u povijesti izložili cjelokupni rukopis Alberta Einsteina koji je poslao, znači člana koji je poslao 1916. godine o teoriji relativnosti, izložili su i sada objašnjavaju teoriju relativnosti i gostima, ali i građanima Izraela. I to je jedan primjer gdje vidite jedna opet mala zemlja sa svojom akademijom što radi da bi se približila građanima i da ispuni svoju funkciju. Mislim da na takvim primjerima HAZU bi trebao također raditi, ali nažalost čuli smo da ipak u tom HAZU ima mali broj ljudi, ali ne dovoljan da bi se moglo takve akcije ostvariti. Ovakav primjer kao iz Izraela nama se trenutno vjerojatno čini nedostižan. A za kakvu se akademiju vi zalažete? Kakva bi akademija trebala biti? Pa gledajte, ima još jedan možda relevantniji primjer. Akademija u Americi, odnosno akademije, to je skup akademija, u Americi rješava po vladinom traženju više od nekoliko stotina gorućih problema, uključuje se u rješavanje tih pitanja, daje svoja ekspertna mišljenja koje onda imaju jasno društvenu težinu i koja služe i politici pri donošenju odluka. Ja mislim da nema nikakvog razloga da naša akademija naime u tom djelovanju američkih akademija ne djeluju samo akademici, nego se stvaraju ekspertne grupe pod pokroviteljstvom akademije koje onda iznose svoja mišljenja na sve relevantne probleme koje su gorući tada u društvu američkom. Tome bi zapravo vjerojatno akademija trebala i služiti.
Hvala vam lijepo na gostovanju u Hrvatskoj uživo. Profesore Đikić, hvala vam lijepo na javljanju i hvala vam što ćete se, vjerujem, i dalje uključivati svojim radom i svojim humanitarnim djelovanjem u Hrvatsku, u vašu domovinu. Hvala vama. Hvala vam.